Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović Božić je dočekala u rodnom kraju, na polnočki u crkvi Svetog Mihovila na Jelenju. Pred mnogobrojnim vjernicima misu su predvodili monsinjor Dinko Popović i mjesni župnik Ivan Milardović. Nakon polnočke, predsjednica se kratko zadržala sa svojim sumještanima i čestitala im Božić. Poželjeli za Božić, sebi i drugima. Mira i zdravlja. Zdravlja, samo zdravlje. I da budu svi dobri, da ne budu bolesni. Evo. Uglavnom zdravlja puno i uspjeha u drugim.